U ime ravnateljice Samoborskog muzeja Nikoline Kunčić-Glasnović, koja zbog bolesti nije mogla i ne može razočiti ovom događanju, to je moja osobno, ja vas sve skupa lijepo pozdravim. Moram odmah na početku napomenuti da ovaj naš program, dakle, predavanje o gradonačelnicima koji su ostavili duboki pečat u povijesti Samobora, zapravo je jedan od naših programa koje mi obilježavamo 780. rođendan našega grada. A isto tako, ovaj program osobno posvećujem Ljudevitu, ne ja, nego i cijeli muzej, Ljudevitu Šmithenu, koji ove godine zapravo obilježavamo 200. godišnjicu njegova rođenja. Dakle, tko su ti veliki gradonačelnici koji su ostavili dubok pečat u našem gradu? Ovdje ih vidimo svu trojicu. To su bili Ferdo Livadić, u čiji se mi kući večeras nalazimo. To su bili Ljudevi, to je bio Ljudević Šmithen i na kraju gospodin Mirko Krešić. Svaki od njih zapravo je odraz vremena u kojem je živio. Svaki od njih radio je nešto drugo u svom životu, a opet zabaštinio nas na mnogo načina. S obzirom da je ovo predavanje koncipirano kronološki, prvo ćemo početi nešto, odnosno prvo ćemo nešto reći o Ferdu Livadiću, nešto ćemo reći, ćemo najbitnije o biografiji, a onda i onome što je tijekom života radio i na koji način zapravo su naš, koja je to ostavština koju mi trenutno možemo na muzeju i koju su nam ostavili u nasljeđe. Ja bih ovako možda započela ovo predavanje s činjenicom da je svaki od njih bio vrlo neobičan i drugačiji. Naime, o Ferdi Livadićem znamo s toga što je Franjo Kuhač, koji je bio poznati naš muzikolog, osobno razgovarao sa Ferdom Livadićem pa je uspio zabilježiti njegovu biografiju i sve ono što je on za života komponirao. Tvrdio je da je Ferdo zapravo bio vrlo nemaran što se tiče njegovog muzičkog rada, da je bio preskroman i da nije znao cijeniti ono što je napravio. Ljudević Šmithen bio je potpuno drugačiji od Ferda Ljudevića. Taj čovjek je jako volio raditi i ono što je zamislio, to uglavnom morao i napraviti, bez obzira što drugi su o tome mislili ili što su možda i govorili neke ružne stvari. Treći od njih, Mirko Klešić, već vidite ovu fotografiju koja je preuzeta iz ostavštine obitelji Klešić, bio je potpuno drugačije od dvojice, bio je ovako malo dandy, bio je veliki esteta, volio je zarađivati, ali volio je jako i raditi. Pa da vidimo sada, još bi možda napomenula na početku da je Samoborski muzej svakog od ovih gradonačelnika ponaosob zapravo prezentirao i u našoj suvenirnici postoje katalozi koji govore o njihovom dijelu i životu. Međutim, nikad ih nitko do sada nije ovako komponirao zajedno i prikazao im na jedan možda evo jednostavni način široj javnosti. Kao što sam rekla, počet ćemo sa Ferdom Livadićem. Dakle, Ferdo Livadić rođen je u Celju u Sloveniji 1799. godine i od tete, koja nije imala djece, naslijedio ovu kuću, te dolazi živjeti u Samobor kada imao svega 10 godina. Naravno, ocijelom imanju, njegov otac je upravljao imanjem, a Ferdo je prvu glazbenu naobrazbu u Samoboru dobio od Josipa Herovića. Zatim odlazi u Graz, gdje boravi od 1816. do 1822. godine, gdje studira pravo i glazbu. I on je već zapravo u tom Grazu sebi stvorio vrlo dobre muzičke temelje, svirao u jednom bendu, komponirao je. Međutim, kako mu se otac razbolio, inzistirao je da se Ferdo vrati u Samobor, tako da je on se 1822. vraća u Samobor, preuzima imanje. Dakle, kada govorimo o imanju, mi morate znati da je tu bilo puno zemlje i puno svega za obrađivati, sve to Ferdo morao, mislim, nije on radio, unajmio je druge da rade za njih. Međutim, njegova velika ljubav i dalje naravno ostala muzika. Otac mu je također rekao da sada kada je svoj čovjek i kada je preuzeo imanje, da bi se trebao oženiti, a očito mu je u Grazu zapala za oko mlada dama imenom Katarina Preisinger i s njom je imao četvero djece i to je bila jedina supruga koju je za života imao. Ono što
je vrlo bitno i što je možda još uvijek zanemareno u cijeloj, u samoj muzikološkoj povijesti Hrvatske, jest zapravo taj skladateljski opus Ferde Livadića. Evo mi u ovom trenutku imamo jednog muzikologa koji istražuje još uvijek njegova djela, a ono što je Ferdo Livadić, evo ja ću sad malo sjesti da bolje ovoga me se to malo će poduže trajati. Znači, ono što je on skladao, to su uglavnom bile svjetovne popjevke na hrvatskom, slovenskom i njemačkom jeziku. Naime, njegova supruga imala je predivni sopran i kako je došla iz Graca, ovdje se je zaljubila u ove naše lokalne narodne popjevke, tako da ga je stalno molila da on sakupi te naše popjevke i uglavnom Ferdo kada bi naišao na neku pjesmu koja mu se svidjela, jel, prvo bi skladao za njen glas, a onda bi skladu prilagođavao i drugim glasovima. Skladao je crkvene popjevke, korašnice za glasovir te razne druge kompozicije za glasovir. Međutim, ono po čemu je Ferdo danas poznat, to je njegova skladba Nocturno ili Noturno, koju je skladao vrlo rano, znači 1822. godine, dakle zadnje godine dok je boravio u Gracu. A po onome što je poznato po povijesti, skladba Još Hrvatska ni propala, koju je skladao na stihove Ljudevita Gaja. Naime, ja ne znam, ali s obzirom da imamo evo i mlađih ovdje, kako je nastala ta Budnica, dakle to je zapravo vrsta pjesme. Naime, postoji priča da je Ljudevit Gaj vozeći se sa onicama, dakle rano, dakle zimi, bilo je zima 1833. godine. Kako znate, ljudi su nekada na selu ženili se uglavnom zimi, zato što su ljeti, u proljeće i jesen bili zaokupljeni nekakvim poljoprivrednim radovima. Tako da, eto, on vozeći se iz Zagreba prema Samoboru, očito čuo neku skladbu i njemu su na pamet pale riječi. I kako je on došao do Ferde Livadića, jel, do kuće, gdje on sam tvrdio da se ovdje osjećao ko doma, brže bolje Ferdo i on sjeli su za klavir i tako da je, jel, Ferdo skladao muziku na stihove Ljudevita Gaja. Ova pjesma bila je toliko popularna, prije nego što samoj pjesmi kažemo, moramo napomenuti da je Ferdo Livadić zapravo imao vrlo prisno prijateljstvo sa Ljudevitim Gajem. Ljudevit Gaj bio mu je veliki kritičar. Stalno mu je kritizirao te njegove note i rekao da nisu dovoljno domoljubne, da on to mora, jel, malo ovoga preraditi. I naravno na taj način je ovaj prenosio na Ferdu Livadića domoljubne ideje. Ja moram napomenuti da u to vrijeme službeni jezik je bio njemački. Tako da u ovoj kući, jel, su se sakupljali svi velikani lirskog pokreta, počevši od grofa Janka Draškovića, pjesnika Perkovca, Preradovića, Stanko Vraz, naravno i Ljudevit Gaj. Tako da malo ako se i bacimo nekako u povijest da u ovim prostoru gdje mi danas sjedimo, evo koračali su svi ti veliki ljudi, čiji cilj zapravo bio da u jednu Hrvatsku koja u to vrijeme bila izuzetno siromašna, a stanovništvo je bilo, živjelo uglavnom na selu, željeli su zapravo osvijestiti te ljude da je država u kojoj oni žive, da se zove Hrvatska, da njihov jezik je hrvatski i da mora taj jezik biti i službeni jezik ne samo u školama nego i u svim institucijama. Eto, malo da se vratimo samo u tekovine ilirskog pokreta. I vraćamo se sada na Još Hrvatska ni propala. Ovo što vidite, ovu mladu damu koju vidite, zove se Sidonija Erdedi Rubido. Bila je mlada grofica i u ožujku 1833. Jel, po tome znamo da je očito skladana, jel, početkom godine Još Hrvatska nije propala. Na koncertu Filharmonijskog glazbenog društva u Zagrebu pjevala je jednu Ferdinu skladbu i Budnicu, jel, Još Hrvatska nije propala. I moramo razumjeti da je to bilo prvo koncertno izvođenje neke pjesme na hrvatskom jeziku. Budnica je bila toliko popularna i toliko se pjevala da je 1835. za vrijeme, jel, u pauzi igrokaza, jednog igrokaza, publika je tražila da ju otpjeva 10 puta. E sad, koliko je zapravo Ferdo Livadić bio značajan za svoje doba, dakle govorimo o 19. stoljeću, dakle pokazao nam je i veliki naš slikar Vlaho Bukovac. Ovo što ovdje vidite je platno Hrvatskog narodnog kazališta koje je tadašnji intendant naručio, jel, za otvorenje.
Naručio ga je kod Vlahe Bukovca. Naše kazalište, Hrvatsko narodno kazalište, otvorilo se 1895. I zapravo ja ne znam ko su svi ti ljudi ovdje prikazani. Uglavnom, danas to platno nazivamo Ilirski pokret. Dakle, tamo sjedi Ivan Gundulić, a uz Vatroslava Lisinskog, koji je ovdje, jel, prikazan je i naš Ferdo Livadić, s time da je ova ovdje mlada dama, Sidonija Erdedi Rubido. Dakle, s tim aktom i stvaranjem i ovjekovječavanjem tog ilirskog pokreta i težnje tih ljudi da promijene stvari i da osvijesti stanovništvo, jel, pokazao je i sam Vlaho Bukovac i odaje počast tim ljudima. To je što se tiče, evo, nekako tog muzičkog, vrlo pojednostavljeno, opusa Ferda Livadića. Naravno, Ferdo Livadić, kada je došao u Samobor, bio je vrlo obrazovan čovjek, em je studirao i završio pravo, em je bavio se komponiranjem, tako da je obnašao i nekakve javne funkcije. Bio je zamjenik općinskog suca i načelnika, jer u to doba gradonačelnika se zvao se načelnik, ne gradonačelnik. 1842. bio je, jel, imao je dvojnu funkciju, bio je načelnik i sudac, a od 1847. do 1850. bio je i načelnik i sudac. Bio je čak i ravnatelj škole. Znamo da su 1848. diljem Europe bila razna previranja. I Livadić se osobno založio zapravo da se djevojačka škola sačuva, da se ne bi zatvorila, i uputio je zapravo svima otvoreno pismo kako bi škola opstala, da bi se djevojčice mogle educirati, da se škola, evo ga, ne zatvori. Dakle, i tu je pokazao jedan svoj veliki angažman. Bio je vrlo omiljen zapravo u društvu, voljeli su ga ljudi jer je bio pristupačan, bio izrazito skroman kao čovjek. Ono što je zanimljivo, da je Ferdo Livadić proživio cijeli, znači od svoje 10. godine pa do kraja svog života živio u ovoj kuriji. Krajem života, nažalost, počeo imati financijskih problema jer je, jel, mijenjalo se i društvo. Preminuo je 1879. godine i njegov grob danas se nalazi na našem samoborskom groblju. Evo, toliko otprilike o Ferdi. I prelazimo sada na našeg, još možda da, evo, da kažemo da osim znači predmeta koji se nalaze u našem, imamo jednu cijelu sobu koja je posvećena Ferdi Livadiću, gdje se nalaze i njegovi predmeti, gdje se nalazi i klavir na koje je skladana Još Hrvatska ni propala. Mi u našem arhivu čuvamo dosta rukopisa, ne samo nota, nego i običnih pisama i nekakvih cedulja gdje je osobno Ferdo Livadić, koje je osobno Ferdo Livadić potpisivao. Dakle, i taj dio opusa koji vi danas možda ne možete vidjeti ni izložen, uglavnom služi nama kustosima za proučavanje dijela i života samog Ferde Livadića. Drugi gradonačelnik koji moramo skinuti kapu je naravno Ljudević Mithen, jedini od njih trojice koji je rođen u Samoboru. Mi ne znamo odakle su došli njegovi roditelji. Milan Lang tvrdi da su došli iz Moravske, ali može biti negdje i iz Austrije. No, uglavnom, došli su početkom 19. stoljeća. Naselili su se u Samoboru. Ljudević Mithen završio je svega 3 razreda osnovne škole kod Josipa Herovića. Kod svog oca je završio taj sedlarski zanat i kao što je bio običaj toga doba, mladi obrtnici odlazili su u svijet kako bi dobili nekakvo radno iskustvo i negdje drugdje, kako bi dobili nekakve radne navike, da bi upoznali svijet i da bi sve to znanje možda donijeli i natrag u Samobor. Eto, pa je tako Ljudević Mithen putovao Austrijom i Njemačkom i u Samobor se vratio krajem 40. godina. Međutim, zasigurno da je Ljudević Mithen bio vrlo uspješan vani putujući svijetom, jer da nije, ne bi se 1850. godine oženio Elizabetom Glasić, koja je to doba, jel, pripadala u vrlo finu samoborsku obitelj. Znači, donio je sa sobom i određeni kapital. Sa svojom prvom ženom imao je 2 kćeri, međutim, nažalost, Elizabeta umire 1863. da bi se on 3 godine kasnije oženio bi Barbaru Očić i s njom je imao 4 sina. Jel?
Ok, ono što je zanimljivo kod Ljudevita Šmidhena, ne samo da je rođen 1822. Naime, njegov prvi mandat počeo je 1862. a drugi mandat počeo je 1882. Dakle, mi imamo tu nekoliko godišnjica, ne samo njegovo rođenja, nego i godišnjice njegovih mandata. E sada, ovo još da pokažemo. Dakle, što ćemo napraviti sa rodnom kućom Ljudevita Šmidhena? Ja znam da ona pripada danas vjerojatno privatno vlasništvo, međutim, ta kuća još uvijek stoji u ulici koja nosi njegovo ime, dakle u Šmidhenovoj ulici. Nekada se ta ulica nazivala Ljubljanska ulica, ali na kraju, nakon smrti Šmidhena, odlučeno je da ta ulica nosi njegovo ime. Šmidhen stupa 1862. Nastupa kao gradonačelnik Samobora. I sada malo pokušajte zamisliti Samobor u njegovo doba. Dakle, možda tu negdje, možda je imao oko 3000 stanovnika. Oko glavnog trga, znači nekada se naše groblje nalazilo uz župnu crkvu Svete Anastazije, a u ulici koja se danas naziva Milakovićova, nekad se zvala Mesnička, zapravo se nalazila klaonica i higijenski uvjeti u to doba nisu baš bili na razini kao što su danas, tako da bi se ljeti Samoborom i njegovim užim centrom širio grozan smrad. I Ljudevit Šmidhen je odlučio nešto po tom pitanju napraviti. Njegovo zapravo djelovanje prvo počinje na Anindolu. Došavši u Samobor, imao je tu neku ideju da bi on u Samoboru mogao pokrenuti svilogojstvo, tako da je zasadio murve, odnosno dud, s posvuda. Posvuda, uključujući i dionicu ceste koja danas spaja Samobor Svetu Nedelju, dakle tu je lijepo bila aleja murvi. I moram napomenuti da je on bio jedan od gradonačelnika koji je isključivo bio posvećen komunalnom djelovanju. Želio je od Samobora napraviti gradić kao što je to naučio i vidio u Austriji i Njemačkoj, dakle da budu plošnici, da budu nogostupi, pa da vidimo, ovo su neki od radova koje je napravio za vrijeme prvog mandata. Dakle, Milakovićevoj je proširio je ulicu, uvodio je kanalizaciju i nogostup. Ledinska ulica je bila danas Gajeva, regulirao je gradnu. Naime, gradna je predstavljala velike probleme. Njeno korito nekada je bilo puno šireno što je to danas, tako da je ono zapravo vremenom suženo i stalno je plavila tu centar i stalno su sa rječicom imali ovoga problema, tako da je regulirao gradnu tamo negdje, recimo gdje je danas hidropatičko kupalište, pa do sve ispod glavnog trga. Ovo već smo rekli da je iskrčio Anindol, isto tako je Vugrinščak i uveo petrolejsku rasvjetu, dakle vrlo bitna stavka 1865. godine. Nažalost, njegova zadnja godina načelništva nije baš završila nešto najljepše. Naime, ljudi koji su vrlo energični i koji žele donijeti nešto dobroga, ponekad su i krivo shvaćeni, pa je to bio i Šmidhenov slučaj. Navodno su ga doslovno izbacili iz vijećnice, jer danas bi to bila vijećnica, tako da se on na jedno vrijeme povukao iz političkog života, posvetio se je vlastitom biznisu, da se razumijemo, on nije živio, isto kao ni Livadić, nisu živjeli od načelničke plaće. Naime, Šmidhen kada je se, vrativši se iz Austrije i Njemačke, taj sedlarski obrt koji je započeo njegov otac, prepustio je braći, a on se posvetio trgovini, dakle uvozio uglavnom žito iz Slavonije i Siska. Znamo da je na Griču imao pecaru, proizvodio alkohol i tu je zapravo iz tih izvora je dolazilo njegovo bogatstvo, načelništvo je radio stoga što je želio napraviti nešto dobroga za grad u kojem je odrastao i u kojem je rođen. E sad, kako su ga lijepo izbacili iz vijećnice, on je posvetio se trgovini između dva mandata i uredio je Šmidhen, poslije je kasnije naznačeno Šmidhen, to je bilo kupolište Svete Helene,
Kada je postao načelnik 1862. uložio vlastitog kapitala u same toplice, samo kupalište, tako da već 1869. kupalište ima jedan vanjski bazen, ima dva manja unutarnja koje su se temeljila na toj sumpornoj vodi, ima naravno ugostiteljski objekat, a isto tako kod njega uređen je lijepi park. I naravno, u njegovom odsustvu Samobor je krenuo nizbrdo, došlo je do velike pronevjere od strane vijećnika i načelnika i tako dalje. Tu se umiješala čak i više instance su se umiješale. Tako da je povjerenik hrvatske vlade u to doba došao u Samobor i vjerojatno inzistirao da se ponovo Šmidhen instalira za načelnika kako bi se sredili papiri. Jel? Tako da je drugi Šmidhenov mandat počeo 1882. koji je manje više nalikovao i naravno na prvi, dakle podređen komunalnom uređenju Samobora. Opet imamo kanalizaciju, evo u Livadićevoj, pa nogostup u Livadićevoj i Šmidhenovoj. Popravio je čak i gradsku vijećnicu. Dakle, župna crkva Svete Anastazije nije imala, što je podgradio zid, to je napravio Šmidhen, jel? To je napravio da se da ne bi došlo do klizanja. Isto to je napravio i sa Svetim Mihaljem. Predomislio se što se tiče svilogojstva, posjekao je sve murve i na Anindolu je zasadio i napravio prekrasan park sa klupicama, uređenim stazicama itd. I dalje radi nogostupe i isto tako osmislio je te pomične klupe za plac koji se nekada odvijao na našem glavnom trgu ili ispod župne crkve evo, Svete Ane. Naravno, drugi puta kada je stupio, to možda evo jedna informacija, kada je stupio kao načelnik 1882. godine, odlučio da će trećinu svoje plaće odvajati za uređenje Samobora. Naravno, tijekom drugog, ovo je jedna slika, fotografija koja je nastala kasnije, ali Novi trg je danas bi bio Trg Matice Hrvatske, tako se nekada zvalo. I u tom dijelu je gradna bila užasno široka, bio je čak i nekakav otok na sredini, onak jedna lijepa ada. Ovo je zapravo već nakon fotografije, nakon što je tu došlo do intervencije i što se korito same gradne malo suzilo. Evo, ali samo da pokažemo kako je kojem je to mjestu bilo. E pa sad kako ubrzo imamo i blagdan svih svetih, kada dođete, odete na naše samoborsko groblje upaliti svijeće za vaše najmilije, možda ćete se prisjetiti Šmidhena. Šmidhen je se jako puno posvetio uređenju, odnosno prvo pomicanju groblja, dakle maknuo je groblje od župne crkve Svete Anastazije, premjestio ga tamo gdje je ono danas. Izgradio je zid oko groblja, izgradio je, kako mi to zovemo, popularno kosturnicu, dakle kapelicu. Uredio je groblje i podijelio ga je na polja, kao što i mi imamo danas, a isto tako uredio je i grobne staze. To je bio veliki Šmidhenov zahvat. E sad, ono što se je dogodilo Šmidhenu i opet se je našlo vijećnika koji su rogoborili protiv njega, koji su smatrali da on tu nešto mulja sa gradskim financijama, tako da je Šmidhen 1885. mada mu još nije završio mandat, želio napustiti tu funkciju i više se njenom baviti, međutim ipak su ga vijećnici nagovorili, neki ljudi da još ostane da odradi mandat do kraja. On je to i napravio, još dvije godine poslije toga bio je kao gradski vijećnik, međutim užasno se je razočarao. Razočarao se toliko da je u jednom trenutku otišao i živjeti u Zagreb, međutim nije mogao izdržati, bio je svega dvije godine u Zagrebu, vratio se natrag u Samobor, nije mogao naravno bez mjesta u koje je ugradio toliko ljubavi, uložio toliko svoje zapravo energije. Oporučno je rekao da ne želi nikakav sahranu i nikakav sprovod. Na dan kada je umro, došli su četvorica stražara i sa njegovim, ne znam, tim kojim je bio desna ruka, jednostavno ga odnijeli na samoborsko groblje. Međutim, u to vrijeme načelnik je bio Mirko Kleščić, koji nije želio dopustiti da Šmidhen samo tako ode. Tako da je dva dana nakon njegove smrti Šmidhen dobio pogreb onakav kakav je zaslužio.
Bez obzira što su građani u vrijeme dok je bio načelnik bili i protiv njega, na kraju su ipak shvatili koliko je Šmidhen bio važan i koliko je dobra za ovaj grad učinio. Tako da su zajedno nekako su počeli samo inicijativno skupljati novac kako bi se Šmidhenu podigao spomenik. Prvo su mislili podići spomenik na Anindolu s obzirom da je tamo počelo kao njegovo djelovanje, međutim bojali su se da bi taj spomenik mogao biti vandaliziran, a s obzirom kako Samobor baš i nije bio bogati grad u to vrijeme, onda su odlučili da će mu napraviti spomen ploču te da će objesiti na pročelje vijećnice, što se i dogodilo 3. kolovoza 1913. godine. Spomen ploča djelo je našeg renomiranog akademskog kipara Rudolfa Valdeca. Eto, tako kada budete na trgu, pogledajte malo prema gradskoj vijećnici, tamo nam stoje i Livadić i Ljudevit Šmidhen. Ono što je neobično u cijeloj priči je da 1898. godine dolazi kao gradonačelnik je izabran Mirko Kleščić. Neobično je da su obje ploče postavljene na pročelje vijećnice u doba kada je načelnik bio Mirko Kleščić. Mirko Kleščić nije rođen u Samoboru, rođen je u Jastrebarskom, gdje je završio pučku školu i kraljevsku gimnaziju u Karlovcu, zatim je, kako bi se reklo, stažirao, obavljao ljekarničku praksu kod magistra Tomaja u Jastrebarskom. Isto tako odlazio je na specijalizaciju i u druge gradove diljem Hrvatske. 1890. godine je diplomirao tada mudroslovnom, danas prirodnoslovnom fakultetu bi bilo. Usavršavao se, kao što sam rekla, i 1891. dolazi u Samobor. Ja moram reći i napomenuti da je rođen u vrlo bogatoj obitelji u Jastrebarskom, koja je u tadašnje vrijeme imala čak dvije trgovine, dakle došao je već sa nekakvim kapitalom, to je vrlo, vrlo jasno, jer već 1892. godine Mirko Kleščić kupuje ljekarnu Zlatnom anđelu. Jako je zapravo shvaćao taj svoj poziv ozbiljno da bi investirao u danas najljepšu secesijsku građevinu koju mi imamo na našem trgu. Kuća je dovršena 1908. godine, tada je u njoj otvorena u prizemlju ljekarna koja djeluje do danas neprekidno. Autor, odnosno arhitekt ove kuće je poznati samoborski, odnosno poznati arhitekt Franjo Gabrić, koji je više radio u Austriji nego u Samoboru. Napravio u Samoboru Kleščićevu kuću i zgradu u kojoj se danas nalazi Samoborska banka. Ja moram napomenuti, evo da mi je ono što ja zapravo slutim, da ga je u Samobor Mirka Kleščića, da ga je u Samobor dovela ljubav prema Malvini Gabrić. Malvina Gabrić živjela u kući u kojoj se danas nalazi kavana Livadić, pa bih ja evo pozdravila gospođu koja evo danas živi i radi u toj kući, a isto bih pozdravila gospođu Sonju Kleščić koja je evo nazočna danas ovdje i koja mi je puno pomogla kada smo radili projektom o Mirku Kleščiću. No, uglavnom, da se vratimo na Kleščića, dakle 1908. godine otvara novu ljekarnu koja je izgrađena po tada najvišim standardima, to je, nije moglo biti drugačije. Pa sljedeći puta kada uđete u ljekarnu, ja vas lijepo molim, obratite pozornost na police u ljekarni, na predmete, zato što mnogi od njih potječu iz 1908. Dakle, radi se... Radi moj djeda. Da, eto, po najvišim... ajmo sada malo dalje. Ono što je, kao što smo rekli, Mirko Kleščić je shvaćao svoj poziv vrlo ozbiljno. Ono po čemu je, odnosno jedan od najpoznatijih njegovih produkata, bio je Kinoferin, kojeg počinje promovirati 1909. godine u Samoborskom listu. Taj njegov pripravak dobio je zlatnu medalju 1911. godine na gospodarskoj međunarodnoj izložbi u Rimu, moliću lijepo. Dakle, taj produkt se od 1913. godine počinje koristiti na klinikama u Hrvatskoj, a isto i šire. E pa sad, ovo tu nešto se dogodilo, ne znam što, nije bitno, nešto. Ok.
Dakle, ideju o pokretanju lokalnog glasila, dakle, osim što je bio jel ljekarnik, imao je Mirko Kleščić razno razne ideje. Jedna od njih je bila da pokrene i nekakvo lokalno glasilo, što mu je uspjelo 1904. kada počinje izlaziti Samoborski list. On je u prvoj godini bio vlasnik i urednik novina, čak je i pisao vrlo satirične članke pod pseudonimom Jurek Bažul. Ako budete konzultirali Samoborski list, kad vidite Jurek Bažul, značite da se radi o Mirku Kleščiću. A osim toga, jedan od njegovih najjačih projekata jest preuzimanje hidropatičkog kupališta. Naime, 1905. godine hidropatičko kupalište, odnosno danas nje kupa bazen na Bugrinšaku, bio je u vlasništvu Samoborske štedionice koja nije imala pojma što bi ona s tim napravila. Tako da se Mirko Kleščić udružio sa doktorom Mijom Juratovićem i oni su 1905. preuzeli kupalište na godinu dana i od njega su napravili prave moderne toplice. Gospodin Juratović čak je otišao, mislim da u Austriju, se usavršavati kako bi mogli pružati terapiju po najmodernije terapije i tretmane, pa je to uključivalo hidro i fangoterapije, elektromasaže itd. itd. 1906. otkupili su od grada kupalište i kako je Samoborski list i Mirko Kleščić imao vrlo utjecaja na Samoborski list, odlučili su da će svaki puta donosili su, kada je list izlazio, donosili su popis lječilišnih gostiju, dakle onih važnijih gostiju. Osim svježeg zraka i prekrasne prirode, Samoborci su shvatili da ne mogu samo to pružati gostima, lječilišnim gostima, pa su počeo razvijati naravno i taj društveni život. Održavali su se koncerti ne samo na trgu, nego i na Anindalu koji je bio uređen. Prikazivale su se razne predstave. Jeka je bila vrlo aktivna unutar pjevačkog društva Jeke, ne samo da su pjevali, nego su imali i kazališnu sekciju, pa su se i predstave odvijale. Znači, Samobor je živio punim plućima. Ono što moram napomenuti je da je današnji Samoborski trg, dakle u to vrijeme između 1900. i 1914. dakle početka Prvog svjetskog rata, zapravo se u kompletu zaokružio. Znači, nijedna zgrada nakon toga nova nije sagrađena. Samobor je imao jedan veliki zamah ekonomski. 1901. godine se uvodi Samoborček, vicinalna željeznica koja je povezivala Samobor sa Zagrebom, tako da je Samobor bio puno dostupniji mnogima i naravno tu se postao je središte jednog ne samo društvenog, nego i kulturnog života. Samoborski list naravno je cijelo vrijeme upozoravao građane da moraju uljepšavati svoje vrtove i parkove, jel ipak zbog lječilišnih gostiju, da bi ljudi mogli uživati u našem Samoboru. Ok, hidropatičko kupalište je naravno bilo aktivno mnogi niz godina, međutim, krajem 1910. gospodin Mirko Kleščić odlučuje da će istupiti iz vlasništva hidropatičkog kupališta, a razlog tomu ćemo objasniti malo kasnije. Mirko Kleščić ima ukupno 3 mandata. U prvom mandatu, dakle od 1898, to mu je bio najduži mandat, do 1904. Evo, samo da spomenemo najbitnije, uređen je, dakle, period pred školskom zgradom u Samostanskoj ulici, dakle u današnjoj Langovoj. Počinje prometovati u njegovo vrijeme Samoborček. 1902. godine, nećete vjerovati, ali grad otkupljuje utvrdu Samoborgrad. I 1902. otkrivena je spomen ploča Ferdi Livadiću. Dakle, mi u muzeju čuvamo ovu prekrasnu fotografiju autora spomen ploče Rudolfa Valdeca. Ploča je već završena. Ja moram napomenuti da je u ploču investiralo Hrvatsko pjevačko društvo Jeka. Međutim, kao što sam napomenula, i za jedne i druge ploče 100% sam sigurna stoji Mirko Kleščić. Mirko Kleščić je bio aktivni član Jeke. Bio je njen predsjednik od 1905. do 1925. Ima još jednu godinu nešto sitno ga je bio. Dakle, on je bio generator kulturnog života u Samoboru. Osim što je, nekako njegovom zaslugom imamo te dvije ploče, spomen ploče našim gradonačelnicima,
Navodno, Anđelina Klešićeve kući zapravo su ideja Rudolfa Valdeca. Rudolf Valdec je bio vrlo uvažavan akademski kipar i profesor, jel? Profesor akademik. Evo, to je što se tiče tog prvog mandata. Ali ono što sam htjela još možda napomenuti, da je Mirko Klešić, dakle, kada se je nekako, kada si uzimao uzore kako voditi grad, ja sam 100% sigurna da su mu uzori bili Ferdo Livadić i naravno Ljudevit Šmidhen. Tako da je Mirko Klešić održao dva antologijska govora svoja tijekom postavljanja spomen ploča. Prvo, jel, Mirku, o, pardon, prvo, no, joj Bože, malo sam već se umorila, Ferdi Livadiću, a kasnije i Ljudevitu Šmidhenu. Evo, ovo je, ne mogu si naći tu, samo malo da si nađem, ja bih da pročitamo zajedno ovaj govor. No, malo da vidim, malo mi je teško čitati. Ne mogu naći, no dobro. Kaže ovako: pa kad na domovinu udaraju nevolje, kad nam naš slavni dom pokrivaju bol i tegobe, kad i u njegovom rođenim sinovima malakše volja, tvoja se burna pjesma gromovito javlja, još Hrvatska ni propala. I ona uljeva opet slatke nade, razbuđuje ponos i pridiže na novi snažni rad, požrtvovni i nesebišni rad za milu i dragu domovinu. Mirko Klešić bio je veliki domoljub. Za njegova, evo još, znači ovo su samo isječci iz njegova govora, jel, imamo čak negdje i cijeli njegov govor otisnut, ali evo, po ovome se vidi da mu je naravno uzor bio Ferdo Livadić. U vrijeme njegova prvog mandata, 1904. nabavljena je i parnjača štrcaljka za vatrogasno društvo i isplaćeno, vidite, uzeli su i na kredit tek 1912. godine. I ono što smo već rekli, da 1904. godine počinje izlaziti Samoborski list. Drugi mandat mu je bio vrlo kratak, od svega 1913. i 14. i tada se u Samoboru, već naravno Samoborček ovoga lijepo vozi i počinje se intenzivno iskorištavati dolomitni pjesak. A 1913. već smo spomenuli, podignuta je spomen ploča Ljudevitu Šmidhenu, gdje on, ovaj, znači 10. kolovoza, gdje imamo jednu lijepu fotografiju iz našeg arhiva, i gdje on otvoreno kaže sljedeće. Isto je održao govor. Kaže ovako: tvoj rad je bio težak jer si se morao baviti natražnjaštvom koje je stavljalo toliko zapreke tvom plemenitom radu. Ništa te nije plašilo, ni pred kim nije si uzmakao i čim je bivao veći napadaj, tim više i postojanje si radio za napredak našeg milog Samobora. Evo, tu je sve rekao kako je bilo Šmidhenu i što je ono svemu tome mislio i s kojim snagama se je Šmidhen trebao boriti. Treći mandat je bio od 1919. do 1923. Tu je već zapravo i Klešić bio pomalo umoran. Najbitnija stvar koja je bila je da je dovršen most koji danas povezuje Mlinsku ulicu s ulicom Josipa Milakovića, s time da je oko tog mosta isto ovoga, vrlo su se oštrila koplja u vijećnici, jer su vijećnici željeli da se napravi običan drveni most. Mirko Klešić želio je da se napravi armirano betonski most, kao što su ova dva mosta koja strga vode, jedan u ulicu Svete Ane, drugi u Perkovčevu ulicu, međutim ne, nisu to, vijećnici se nisu htjeli s tim složiti, pa je onda nađen nekakav kompromis da je dio od armiranog batona, gornji dio je naravno drveni koji se eto i prije nekoliko godina morao i zamijeniti jer je bio dotrajao. Mirko Klešić imao izuzetno društveni angažman. Bio je član vjerojatno svih društava koje su to vrijeme bila aktivna u Samoboru. Bio je član vatrogasnog društva kojemu je zabadava mu je davao lijekove svima kojima je to bilo potrebito. U vrijeme Prvog svjetskog rata bio je aktivan u bolnici koja se otvorila u Franjevačkom samostanu i isto tako je dijelio tamo lijekove. 1922. kada ovog oživljava i rad društva za poljepšavanje Samobora i evo što sam već napomenula, od 1905. do 1925. predsjednik je pjevačkog društva Jeka.
Dakle, njegov život je bio toliko aktivan da je to ovoga nemoguće sažeti u jedno predavanje. A ono što nam je ostavio u nasljedstvo je svakako najljepša secesijska građevina koja krasi naš trg sa ljekarnom čiji se kontinuitet održao do danas. Bio je izuzetno aktivan sportaš, jedan je suosnivača biciklističkog društva, ne znam znate li priču o ovom biciklu s kojim je on i još dvojica njegovih prijatelja išli iz Zagreba preko rijeke u Trst, vratili su se preko Ljubljane natrag, cijela avantura trajala je mjesec dana, jel? Osim biciklizma igrao je tenis kada se povukao iz politike 1923. Intenzivno je planinario, markirao je planinarske staze itd. Međutim, za razliku od Ferde Livadića koji je bio kreativac, od Ljudevita Šmidhena koji je bio ustrajni radnik ili radoholičar, danas bi se to reklo, Mirko Klešić bio je vizionar. Jedna od njegovih i neprežaljenih vizija bilo je uvođenje električne energije u Samobor. Dakle, Mirko Klešić već 1898. za vrijeme prvog mandata inzistira da se u Samobor treba uvesti električna energija. Naravno, možete si misliti vijećnike, ma kako i to previše košta, ne može se. Nije to uspio napraviti niti tijekom drugog, a niti tijekom trećeg mandata. Zašto je istupio iz vlasništva hidropatičkog kupališta 1910. Pa shvatio je naravno da lječilište se neće moći održati niti prosperirati ako se ne uvede električna energija, kakav je to bio slučaj sa ostalim lječilištima diljem Europe. Jer bez električne energije u to doba nisu se mogle otvarati tvornice, niti se moglo, znači zapravo bez električne energije nije bio moguć prosperitet jednog mjesta. I to je zapravo jedna od najvećih borbi i ideja koje nam je Mirko Klešić ostavio u nasljeđe. Da treba neki puta uložiti i stisnuti zube, pa će svima biti bolje. Evo, ja vidim da ja bih se ovdje zaustavila. Ja bih svima zahvalila što ste evo, našli vremena doći na ovo predavanje. Nadam se da vam nije bilo predosadno. Teško je sažeti zapravo sve što su ova tri gradonačelnika ostavila nama u nasljeđe i nadam se evo, da ćemo imati još nekih gradonačelnika koji će napraviti puno dobra za naš lijepi grad koji više nije malo mjesto, sada je to veliki grad i postaje sve veći. Hvala vam lijepo. Hvala.